Lijep pozdrav poštovani gledatelji, pratite vijesti. Ustanak hrvatskih velikaša u 14. stoljeću protiv ugarske kraljice Marije i njenog supruga Žigmunda Luksemburškog na trenutak je oživio u Donjem Miholjcu. Vitezovi u oklopima, smačevima, kopljima i štitovima pred mnoštvom uglavnom mladih prikazali su kako izgleda viteška bitka. Oduševljene posjetitelje privukli su i dodatni sadržaj. Iako nije srednjovjekovni dvorac Smajlat Pranda u Donjem Miholjcu, odnosno njegov Perivoj park, poslužili su kao odlična kulisa za prikaz tog doba koje nije bilo previše milosrdno. Danas uz dobrovoljni prilog, a nekada se na ovakvoj spravi završavalo po kazni. Završi se ako ste ukrali jabuku u kruh ili nešto tako. Uglavnom samo lopovi i kriminalci završavaju na ovakvim spravama i u zatvoru. No, iako su zatvori sprava za mučenje dobar mamac, svi su ipak došli vidjeti središnji događaj, bitku vitezova. Događaj se zove Ustanak hrvatskih velikaša, bazira se na povijesnom događaju kada je tamo u krajem 14. stoljeća dio hrvatskih velikaša ustao protiv ugarske kraljice Marije i njezinog muža Žigmunda Luksemburškog. Malo smo umorni danas jer smo došli sa snimanja Vikinga. Bili smo i na snimanju Igre prijestolja Robin Hooda i dosta toga. Stvarno imamo jako puno obaveza i svega. Izrađujemo novu opremu, naravno primamo i nove članove. Sve u cilju očuvanja naše povijesti, a sve ovo što radimo je dar odraslima, ali prije svega briga za djecu. Da djeca vide kako je to izgledalo, da se ponose našom prošlošću i da im niko drugi ne piše povijest. Iako je svima prikaz srednjovjekovnog viteštva bio impresivan i zabavan, najviše su uživali oni najmlađi. Mač ili malj kao i štitovi obvezan su rekvizit. Jako mi se sviđaju vitezovi i obožavam bitke. Zašto? Zato što u njima je borba i tuča. Interesantno mi je bilo kad su se oni mačevali i kad su svi popali dolje. Što inače ovo misliš o vitezovima? Što znaš o njima? Pa ja mislim da vitezovi inače služe da zaštite kraljicu. A što smo ovdje vidjeli? Ali sam vidio kako naši vitezovi oteju kraljicu. Jer povijest je komplicirana, a pogotovo međusobni odnosi srednjovjekovnih velikaša. No to je nešto čime se ovi mališani još ne moraju zamarati. A u svemu su uživali oni nešto stariji od njih. Došao sam ovak sa prijateljima, znači predobre. Pogotovo hrana i ljudi i igre ove koje imaju. Jako je zanimljivo. Što kažeš na bitku u Vitešku? Bila je zanimljiva i edukativna. Najviše zbog borbe. Sve u svemu veoma je edukativno, lijepo je. Jeste znali za ovu priču prije? Pa bilo je prije 2 godine pa sam nešto upamtio. Srednjovjekovni događaj teško mogu proći bez kovača. Ervin će vam izraditi potkovice s vašim imenom. Odakle, evo, kod vas uopće želja za ovim? Pa ne znam, to se rodilo u meni, obiteljski posao, ja već godinama to radim, više od 10 godina skoro, tako da privuklo me to i držim još uvijek ta vatra. A s gašenjem nebeske vatre i nestankom svjetla završio još jedan hrvatski ustanak i ovoga puta ovakva manifestacija pokazala se kao pun pogodak. Iako naše društvo i gospodarstvo uvelike ovisi o poduzetništvu, vrlo male napore ulaže se kako bi se pripremilo mlade za bavljanje poduzetništvom. Ovo su prepoznali u Osječkoj podružnici Svjetskog saveza mladih, te su stoga pokrenuli projekt Budi aktivan i kreativan s ciljem osnaživanja osoba od 18 do 30 godina za samozapošljavanje. Danas su predstavili rezultate tog projekta. 10.000 eura vrijedan je projekt Budi aktivan i kreativan, sufinanciran sredstvima Erasmus Plus programa Europske unije koje je provodila Osječka podružnica Svjetskog saveza mladih. Tijekom svibnja za mlade osobe iz Osječko-baranjske županije organizirali su 4-dnevnu konferenciju s ciljem njihovog osnaživanja i poticanja za samozapošljavanje i pokretanje vlastitog posla. Okupili smo 30 mladih ljudi s područja Osječko-baranjske županije, te smo ih sa poduzetnicima i političkim predstavnicima pokušali ohrabriti te ih naučiti na koji način da svoju ideju oblikuju, kako da koriste poticaje za samozapošljavanje, te da
pokušaju to prenijeti u stvarnosti, a samim time poduzetnici su ih naučili kako da se odnose sa problemima koji će im doći. Među sudionicima konferencije bio je i Ruben Samuel Zečević, koji kaže da je stekao važna znanja koja će iskoristiti pri pokretanju vlastitog obrta za servis i nadogradnju i bojanje bicikala. Mogu reći da sam ja za sad trenutno jedan koji sam pokrenuo, ajmo reći, postupak za samozapošljavanje, znači da otvorim, ajmo reći, svoj obrt. Već smo prošli što se tiče propisa, što se tiče poslovnog plana i tako dalje. Evo sad se nadamo, sad čekamo ove nove zakone, nove izmjene koje će doći nastupiti 1.1. što se tiče uvođenja eura i tako dalje. Čisto vidimo kako će biti ta situacija, pa onda tek vidjeti da li nam se isplati, ajmo reći, znači otvoriti svoj vlastiti obrt. U okviru projekta provedena je anketa među mladima, a zaključak je bio kako su glavni problemi mladih poduzetnika nedovoljna financijska pismenost, neusklađenost obrazovnog sustava i tržišta rada, te iskrivljen stav društva prema poduzetništvu. Svjetski savez mladih okuplja više od 150 članova u Hrvatskoj, a cilj im je osposobiti mlade za preuzimanje odgovornosti za dobro zajednice u skladu s temeljnim ljudskim vrijednostima. Unutar Osječke podružnice postoji medijski tim, imamo najaktivnije stvari koje radimo je kurikul za ljudsko dostojanstvo. Dakle, tokom cijele godine se u osnovnim školama provodi HDC tim, provodi u osnovnim školama radionice i predavanja prilagođena djeci za učenje o ljudskom dostojanstvu. U Svjetskom savezu mladih, koji u Osijeku broji 30 članova, ističu kako uskoro počinju s novim krugom upisa, te pozivaju sve mlade da im se pridruže. Radionice izrade nakita od cvijeća, jesenskog kruha od lišća, ali neverbalnog teatra kao i javne rasprave o ekologiji mogli su vidjeti posjetitelji Plantide. Događaj za ekološki osviještene pojedince i udruge organizirala je udruga Plantaža u suradnji sa ekološkom udrugom Vodenica i građanskom inicijativom Bijela lađa u Osijeku. Osječka školjka bila je mjesto na kojem je glavni motiv bio zeleno i ekologija. Radionice za djecu i odrasle, javne rasprave uz gastro ponudu s ciljem educiranja, razmjene iskustva, međugeneracijsku suradnju te obogaćivanje ekološko-kulturnih sadržaja organizirala je udruga Plantaža u suradnji s ekološkom udrugom Vodenica i građanskom inicijativom Bijela lađa. Cilj događaja bio istaknuti glavne okolišne probleme i potaknuti razumijevanje uloge i odgovornosti u promišljanju održivog razvoja, educirati građane i navesti ih na odgovorno ponašanje za očuvanje planeta i to kroz aktivnu ulogu u održivom i ravnomjernom razvoju. Udruga Plantaža djeluje na području Osijeka od 2014. godine, a provode projekte na polju promicanja kulture, umjetnosti, društvenog poduzetništva, zaštite okoliša i održivog razvoja. Hrvatsko pjevačko društvo Lipa iz Poreča se vraća sa zlatnom plaketom. Tijekom vikenda nastupili su na 55. susretu hrvatskih pjevačkih zborova i među 14 zborova iz cijele zemlje zauzeli prvo mjesto. Tijekom vikenda u Poreču i Vrsaru održao se 55. susret hrvatskih pjevačkih zborova. Nastupili su zborovi iz cijele Hrvatske, uključujući Zagreb, Petrinju, Rijeku, Karlovac, a boje Slavonije i Baranje branili su Crkveno pjevačko društvo Mir iz Belišća i Hrvatsko pjevačko društvo Lipa iz Osijeka. Upravo su Lipaši najbolje pjevali jer osvojili su zlatnu plaketu s 98,58 od 100 bodova. 55. susret nacionalna je manifestacija s dugogodišnjom tradicijom koja na godišnjoj razini okuplja najbolje hrvatske amaterske zborove i ljubitelje zborskog pjevanja. Natjecateljski program održan je prvog dana susreta u kazališnoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta Poreč pred stručnim povjerenstvom u sastavu Antoaneta Radoća Jerković, Ivan Josip Skender te Marija Ramljak. Nakon revijalnog dijela koji je održan jutros od 11 sati u sportskoj dvorani Saline u Vrsaru najboljima su dodijeljene i nagrade. Završio je drugi po redu mjesec židovske kulture u Osijeku. Nakon 3 tjedna bogata raznim kulturnim programima i događanjima, sinoć je održano i posljednje od njih. Gostovanje kazališne predstave Gospođa Roza, u kojoj je glavnu ulogu odigrala Jelisaveta Seka Sabojić. U Afriku! Njegova majka će tamo otvoriti radnju. Sex shop, ko je to rekao? Predstavom Gospođa Roza završio je sinoć mjesec židovske kulture koji je tijekom rujna 2. godinu za redom organizirala židovska općina Osijek. Manifestacija je dio Europskog dana židovske kulture koji se od 2000. Održava diljem Europe.
Krovna tema ovogodišnje manifestacije bila je obnova prijateljstva između Osijeka i Maribora, pa je tako i bila otvorena izložbom o obitelji Morpurgo podrijetlom iz Maribora. Osjećanima je manifestacija među ostalim donijela i koncerte, predavanja, vođene ture, knjižene večeri, projekcije filmova te za sam kraj i predstavu. Gospođa Roza priča o bivšoj prostitutki, židovki koja je prošla Auschwitz, te poslije rata pomaže djevojkama koje se bave prostitucijom tako što prihvaća njihovu djecu. Režiju adaptaciju potpisao je Stefan Sablić, a glavnu ulogu preuzela je poznata glumica Elisaveta Seka Sablić. Pravu glazbenu poslasticu pripremili su za svoje sugrađane članovi Osječkog puhačkog orkestra i njihovi posebni gosti iz BiH. Na Osječkom trgu slobode održali su zajednički koncert s limenom glazbom Lašva iz Nove Bile, a zapjevale su i lašvanske dive. Zajedničke glazbene note Osječkog puhačkog orkestra i limene glazbe Lašva. Ovaj puhački orkestar iz Nove Bile utemeljen je 1974. godine, a od 1995. djeluje u okviru Hrvatskog kulturnog centra. Vokalni sastav Lašvanske dive, koji okuplja 9 članica, postoji od 2014. također kao dio Hrvatskog kulturnog centra, te već imaju više od 100 zapaženih nastupa. Njihovo gostovanje u Osijeku dio je projekta Pjesmom od Bosne do Slavonije, kojem je cilj izvedbama u gradu na Dravi i Travniku povezati ova dva puhačka orkestra, te time jačati kulturnu suradnju Hrvata Bosne i Hercegovine s Republikom Hrvatskom i dati doprinos razvoju glazbene kulture u Slavoniji i Središnjoj Bosni. Projekt se ostvaruje s potporu Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Osječki rukometni prvoligaši odigrali su utakmice treće kola elitnog razreda i muški i ženski klub imali su gostovanje kod sastava Bjelovara. Rukometaši Osijeka ostvarili su prvu pobjedu u paket 24 Premier ligi, što je ujedno i prva pobjeda u elitnom društvu nakon više od 12 godina, dok su rukometašice Osijeka ipak doživjele prvi poraz ove sezone. Najavljivali su rukometaši Osijeka kako neće u Bjelovar otići s bijelom zastavom i kako će pokušati iznenaditi domaćina, i to im je pošlo za rukom. Hrabri nastup gostiju, bacanje na glavu što se kaže do posljednje minute ogleda, donijelo je vrijednu veliku i prvu pobjedu rukometaša Osijeka nakon više od 12 godina u elitnom razredu. Bjelovar je bio neugodno gostovanje, domaćin je imao pobjedu i poraz na startu sezone i sigurno nisu očekivali kako će imati velikih problema u igri s Osječanima. Start je bio odličan za Osijek, vodstvo 2-0 pa se igralo izjednačeno većim dijelom prvog poluvremena, a onda vodstvo Bjelovara 10-9 u 23. minuti. Kreće tada serija Osječana od 5 uzastopnih golova i momča trenera Damira Eklića na odmor odlazi sa razlikom 14-10. Nije to uspavalo goste koji su i nastavak krenuli slično, angažirano i borbeno za svaku loptu, i u takvoj igri Bjelovar je teško nalazio rješenja kako se približiti Osijeku, a uspjeli su to tek u 53. minuti kada su izjednačili rezultat. Igralo se tada gol za gol gdje su gosti imali plus jedan sve do kraja, a onda je u posljednjoj minuti Matej Zrno zabio gol za konačnu pobjedu Osječana od 28-27. Inače, Matej Zrno je bio i najbolji igrač utakmice sa 8 golova, odmah do njega Matej Radović upisao je 7 zgoditaka. Kod domaćina najbolji Mateo Lukačec sa 6 golova. Nakon 3 odigrana kola u skupini B vodi PPD Zagreb sa sve 3 pobjede ispred Poreča koji ima 2 pobjede i 1 poraz, a Osijek se s prvim bodovima pomaknuo s posljednje 8. pozicije i sada ima 2 boda kao i trećeplasirani Bjelovar i ostale ekipe, iako je ovo posljednje treće kolo bilo nepotpuno. U sljedećem kolu u subotu na Zrinjevcu Osijek dočekuje Trogir i bit će to prigoda da se ostvari i prva domaća pobjeda u paket 24 Premier ligi, odnosno druga uzastopno ove sezone.
Rukometašice Osijeka u trećem su kolu prve Hrvatske rukometne lige pretrpjele prvi ovosezonski poraz. Nakon pobjede nad Trogirom u gostima i remijem protiv Zrinskog na Zrinjevcu, ekipa trenera Tomislava Ršickog poražena je sa 32-26 na gostovanju kod Bjelovara, koji je tako sačuvao maksimalan učinak. Nije to bilo pravo izdanje Osječanki, posebice su griješile opet u obrani, pa su tako primile čak 18 golova u prvom poluvremenu utakmice. Bjelovar je odmah napravio seriju od 8-4, a Osijek je uspio smanjiti rezultat na 15-14, 4 minute prije kraja prvog dijela, ali se ipak na odmor u poluvremenu otišlo sa 3 gola razlike za domaćina. U nastavku utakmice Bjelovar nije dopustio novo približavanje Osijeka, čuvali su prednost i na kraju slavile sa 6 golova razlike. Najefikasnije igračice u redovima Osijeka bile su Dora Lacković sa 5, Josipa Paula Jerčinovica 4, koliko su zabile i Josipa Josipović i Ana Pehar, a kod Bjelovara Ana Marija Gavrić je bila najbolji strijelac utakmice sa 7 golova, Mirna Gašparović zabila je 5. Nakon 3 odigrana kola na ljestvici prve lige vode Lokomotiva i Bjelovar sa sve 3 pobjede, a Osijek je na 6. mjestu sa 3 osvojena boda. U sljedećem kolu igračice Strave na Zrinjevcu dočekuju ekipu Lokomotive, a utakmica se igra 8. listopada. Posjećamo vas kako sutra počinje 7. tjedan filantropije u gradu Osijeku. Prvo događanje bit će izložba pod nazivom Filantropski vremeplov u Sakuntala parku, dok će za osnovnoškolce na središnjem gradskom trgu od 10 sati biti organizirana potraga za filantropskim blagom. A kako nas vrijeme očekuje sutra, doznajte u prognozi Kristijana Božarova. U ponedjeljak će u Slavoniji i Baranji biti umjereno do pretežno oblačno, povremeno s kišom. Vjetar slab do umjeren južnih smjerova. Jutarnja temperatura između 11 i 14, a najviša dnevna od 18 do 21 Celzijev stupanj. U Osijeku i okolici početak novog tjedna donosi umjereno do pretežno oblačno vrijeme, a povremeno može biti kiše. Vjetar slab do umjeren južni i jugoistočni. Jutarnja temperatura između 12 i 14, a najviša dnevna od 18 do 21 Celzijev stupanj. Bioprognoza će biti nepovoljna. I utorak će biti umjereno do pretežno oblačno, povremeno s kišom. Puhat će slab do umjeren jugoistočni i južni vjetar. Jutarnja temperatura između 12 i 15, a najviša dnevna od 17 do 20 Celzijevih stupnjeva. U srijedu će biti djelomično sunčanih i oblačnijih razdoblja uz mogućnost povremene kiše. Vjetar slab do umjeren zapadnih smjerova. Jutarnja temperatura između 10 i 13, a najviša dnevna od 16 do 19 Celzijevih stupnjeva. Prognozom vremena stigli smo i do kraja nedjeljnih STV vijesti. Ostanite dalje uz naš program. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.